Sad ćemo riješiti ovaj peti zadatak, štoperica, priprema za pismeni ispit skupovi. Svima će biti dobro, bez obzira da li radite po toj zbirci ili ne. Svi rade ove tipove. Kaže, neka su zadani skupovi A, B, C i D. Ima li među tim skupovima koji su, onih koji su međusobno jednaki? Dobro, jedan krivo naočala, jedva to čitam. Idemo sad, pogledajmo. Skup A ima 1, 3, 4, 6, 7. Skup D ima, 6, ima 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 članova. Znači ova ima 5 članova, ovaj je 5. Znači on može biti jednak samo sa skupom koji ima 5 članova. Znači mogu biti jednaki A i D i B i C. A sad ćemo provjeravati da li su jednaki. Da vidimo. U skupu A imamo 1 i u skupu D imamo 1. Imamo ovdje trojku i ovdje imamo trojku. Četvorka, četvorka, 6 je tu i 6 je tu, 7 i 7. Dakle, imamo 5 elemenata i svi elementi skupa A se nalaze i u skupu D. I što ćemo reći? A jednako D. Jel? Pogledajmo skup B. I ovo ima 4 elementa. 7, ovdje je 7. 6 je tu i ovdje 6. Jedinica je tu, jedinica 4 i 4. Znači skup B jednako je C. Znači skupovi A i D su isti i B i C su isti ili jednaki. Ne? Nije vam bitan redoslijed, nego je bitno da imamo sve elemente. Kako to još možemo prikazati? Recimo ovako. Nacrtajmo tu skup A i skup D. 1, 3, 4, 6 i 7. Skup D ima 6, 1, 4, 7 i 3. Tu stavimo njihove točke. Ok, 1 je tu. Znači tu je. 3 je ovdje i ovdje. Evo ga. 4 je ovdje i ovdje. 6 je tu i tu. I 7 je ovdje i ovdje. Svaki ima 5 članova i imaju potpuno iste članove. Isto to možete napraviti i sa ovim skupom B i C. To je to. Ako imate kakvih pitanja ili komentara, javite se pod video ili na Facebook stranicu. Nikako već.